Koja je razlika između kvantnog svijeta i stvarnosti kakvu poznajemo? Kvantni svijet je svijet neostvarenog potencijala, dok je klasični svijet svijet činjenica i fizičkih osjeta. Zamislite, nalazite se u hipermarketu, tamo je sramotno bogatstvo raznih proizvoda. Što od njih odabrati? To je svijet mogućnosti. Kada odabereni platim odabrano, držim odabrani predmet u rukama, to je već fizička činjenica. Kako se kvantni svijet vibracija i mogućnosti pretvaraju u specifičnu fizičku stvarnost? Razlog tome je u moći naše pažnje, bez koje je kvantni Zenonov efekt nemoguć. Kvantni Zenonov efekt pokazuje kako uz pomoć promatranja fiksirati kvantni sustav u određeno stanje. Kvantne tehnologije za dobrobit ljudi naša su budućnost u kreativnom društvu.